Osamostaljivanje i zapošljavanje mladih bez roditeljskog staranja cilj je memoranduma o razumijevanju koji je potpisan u Banja Luci. Memorandum je rezultat pregovora koji su predstavnici Ministarstva zdravstva, Doma Rada Vranješević, poslodavaca i Udruženja građana Misli dobro vodili više od godinu dana. Mladi bez roditeljskog staranja smješteni u Domu Rada Vranješević trebalo bi da lakše dođu do zaposlenja. Plan je da od drugog razreda srednje škole pohađaju plaćenu praksu. Sa krajnjim ciljem da ta djeca ostanu u preduzećima i da do te 21. godine o kojoj brigu vodi država uspijemo postići da ta djeca više ne budu socijalni problem. Prema tome, to je još jedan vid aktivnosti gdje poslodavci pokušavaju pomoći. Ono što je nama bilo značajno je da ti ljudi, odnosno mladi ljudi sa koji napune tek 18 godina, naredne 3 godine nisu ipak prepušteni sami sebi. Dakle, oni kad izađu iz doma sa nekako tog zaštićenog dijela, dolaze u taj svijet o kojem ne znaju mnogo i nama je osim tog dijela da se zaposli bilo važno da država još 3 godine vodi računa šta se s njima dešava. Pronalazak posla najveći je izazov s kojima se suočava omladina koja izlazi iz institucionalne brige, kažu u Domu Rada Vranješević. Potpisivanjem ovog memoranduma o razumijevanju mi ćemo riješiti upravo taj najveći cilj, a to je da za vrijeme školovanja, znači srednje škole, tako i fakulteta, naši mladi koji borave u domu dobiju adekvatnu praksu, a poslije toga, nakon završetka školovanja, da dobiju konačno i adekvatno zanimanje u skladu sa njihovim zanimanjem ili onim čime vole da se bave. Rješavamo jedan veliki problem. U Banjalučkom domu za djecu i omladinu bez roditeljskog staranja smješteno je 80 korisnika svih uzrasta, a među njima je 5 studenata i 20 srednjoškolaca.